Zoran Mamić je vrlo jasno rekao da će on poštivati, iako se s njom načelno ne slaže, ali nema drugog izbora nego poštivati odluke sudova, s tim da će ju napadati onim sredstvima koje su mu opet zakonom i propisima i međunarodnim ugovorima omogućene, kako u pogledu njenog sadržaja i opstojnosti same presude, tako i u pogledu izdržavanja kazne. Ovo je jedna od mogućnosti, ja se nadam da tu neće biti problema, da pače uslijed svih ovih okolnosti i pritisaka oko tog suđenja i događanja vezano i uz suce, nekih scena koje nikom nama ovdje nisu drage, koji to ili pratimo ili u tome sudjelujemo, ja čak mislim da bi bilo oportuno da se Republika Hrvatska suglasi, pusti Zorana Mamića da svoju kaznu odslužuje u zemlji svog državljanstva jedno god, u zemlji svog trenutnog prebivališta. Ako je cilj bio utvrditi kaznena djela i procesuirati ga, onda su tijela progona u tome uspjela. Ne znam zašto se toliko mistificira gdje će osoba kaznu služiti. Mi i temeljem država članica EU, odnosno europskih usigidbenih naloga, ta fluktuacija i usumničenika i osoba koji izdržavaju kazne je učestala. Ne znam zašto stalno Bosnu i Hercegovinu mistificiramo oko mjesto gdje se ne bi smjela ili ne bi mogla izdržati kazna za osobu koja je državljanin Bosne i Hercegovine. Mi smo tražili, kako je to i propisano člankom 13 stavak 2 tog ugovora koji su potpisale vlade Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine o postupanju presudama u takvim stvarima, da se to ustupi ministarstvu. I način na koji put kojim to ide je putem danas suda izvršenja i ja mislim da će to biti upućeno našem ministarstvu pravosuđa. Mislim da je jednaka takava molba upućena i putem odvjetnika u Bosni i Hercegovini, nadležnom ministarstvu Bosni i Hercegovini. I evo, očekujemo nekakav pristup koji bi bio na zakonu utemeljen, a zdravorazumski, da ta priča krene dalje, da ne radimo više trakavicu, nečeg što je predugo trakavica. Dobro, znači ono prvotno što je za danas bilo planirano, da gospodin Mamić dobije datum kada treba se javiti na izvršenje kazne, to se danas nije dogodilo ili? Mora se javiti, ne znam točno koji je datum, vidit ćemo rješenje kad ga detaljno iščitamo, mislim da je negdje sredinom svibnja, ali što se tiče Zorana Mamića, njemu će biti stavljeno to rješenje na oglasnu ploču, protekom 8 dana ima 3 dana pravo na žalbu i onda sva ona druga procedura koja ide ukoliko se osoba dobrovoljno ne javi na dijagnostiku. Raspisivanje tjeralice. Tako je, mi se nadamo da će ova druga naša tema biti do tada, ako ništa, na stolu, da će se o njoj raspravljati. Evo. Pa gledajte, tu ne postoji jasno propisani rokovi niti put. Bilo bi logično da prije nego što osoba treba stupiti na izdržavanje kazne u Republici Hrvatskoj, se odluči da li ima uvjeta da se ustupi to izdržavanje u Bosni i Hercegovini. To mi je neka logičan slijed. A sad šta će se dogoditi, vjerujte, ne znam.